U Kosinjskoj dolini već danima je naš Marko Balen. Interventni timovi stanovništvu dovoze potrepštine, a škole su u Kosinju zatvorene. Iako vodostaj opada, članovi GSS-a, vatrogasci, policija i civilna zaštita već 10. dan provode na hladnoći, kiši i snijegu, te pomažu odsječenom stanovništvu koje će, prema svemu sudeći, još neko vrijeme biti okruženo vodom. Marko Balen javio nam se i večeras. I tijekom večeri dobre vijesti za Kosinjane. Voda je u laganom opadanju, to ne znači da vrlo brzo pada, da će vrlo brzo se situacija normalizirati. Nažalost, još danima će plovila biti jedino prijevozno sredstvo ovim ljudima, a ovakvi znakovi prometni biti će posvuda po Kosinjskoj dolini. No ukoliko ovako nastavi bura, lagani snijeg i temperatura ispod nule, za 10 dana situacija u ovom polju mogla bi se normalizirati. Mještani, ali i članovi kriznog stožera pribojavaju se vremenske prognoze koja za drugi tjedan najavljuje ponovno jugo, kišu i visoke temperature, što bi moglo donijeti nove probleme stanovnicima ovoga kraja, ali i svim članovima interventnih timova koji im pomažu već 10 dana.